nekog svijeta koji nije glazbeni, uskačem nakon ljudi kao što su Andrej Grozdanov, kao Elis Lovrić, evo koji sam imao prilike danas upoznati. To su stvarno formati ljudi čiju glazbu svakako trebaju čuti, okviri puno, puno veći i širi prostorno od ovoga, međutim u smislu džira, u smislu onoga što glazbi Davat Shop u Rijeci znači, mislim da smo mi svi skupa na pravom mjestu. Tu nam je blizu katedralica, crkvica riječka, kapucinska. Ja sam to spomenuo zato što ja knjižare, knjižnice i music shopove, a ovo to je jedan od posljednjih Mohikanaca u Rijeci, doživljavam katedralama duha. A ako postoji katedrala duha, onda nam je tu Josie kao žena, kao lik koji 20 godina fura ovu priču. A danas se nalazimo povodom svjetskog dana prodavonica ploča, pa vas onda ja molim da toplim, lijepim aplauzom podržimo i pozdravimo ove ljude koji rade sve što rade. Ok, da ne gnjavim i ne davim više, idemo malo svirat, pa enjoy. Oh.
neki... Hvala ljudi, imamo malo tehničkih problema, imamo malo bube na ramenu.